koje političke orijentacije pripadaju, zato što mislim da su branitelji ti koji su 1991. godine bili jedinstveni. To su bili ljudi, to su bili naravno i gospođe koji bilo jako puno u Hrvatskoj vojsci i drugim institucijama koje su branile tada Hrvatsku državu, koje su stvorile temelje, preduvjete za slobodnu Republiku Hrvatsku, za nas sve građane, za branitelje i na kraju stvorili su preduvjete i uvjete da danas imamo ovu tribinu ovdje. Da nije bilo 1991. godine i obrambenog rata koji smo proveli i napravili u Gospiću, ovdje dobro znamo, zato sam ja vojnik i često sam bio u Gospiću, a to imamo zapovjednika zbornog područja koji je bio u vrijeme Domovinskog rata jedno vrijeme isto ovdje Veselina Gabričevića. Znam dobro situaciju i znam dobro koliko je Gospić patio, propatio i koliko je nastradao tijekom Domovinskog rata, ne samo Gospić, nego sva ovdje ova područja, mjesta gore i sjeverno i južno od Gospića i znamo što se sve skupa to odvijalo. Dobro znamo isto koje su operacije desile ovdje i hrabrosti ljudi koji su se tukli da su prve godine zaustavili, obranili i spriječili da ne dođe do preuzimanja kompletnog Gospića od strane neprijatelja, a kasnije njegovo zbacivanje u Medačkom džepu i završna operacija Oluja kada smo naravno oslobodili Republiku Hrvatsku i kažem stvorili su uvjete da imamo danas ovo što imamo. Imamo ovo što imamo danas. Naravno da uvijek mislimo da treba napraviti korak više. Što se tiče politike za branitelja, mi smo dugo godina već u ovom 4 godine radimo na tome, komuniciramo, surađivamo sa Ministarstvom branitelja, također isto sa sadašnjim Ministarstvom branitelja. Dosta stvari smo mi podnijeli prijedlog u Saboru. Nažalost, nismo imali baš mogućnost da se to usvoji i da se primjene određene naše ideje koje smo mi, naravno, najviše došli do njih sa ljudima sa terena. Mi smo napravili skupa preko 80-90 tribina i sada imamo cilj napraviti jako puno tribina, prezentirati našu politiku prema braniteljima i reći ono što mi mislimo da treba popraviti u odnosu na napraviti korak više. Hvala svima. Pozdravljam sve Gospićane i građane Gospića koji su danas tu. Drago nam je da je takav interes za ovaj dio našeg programa, ali prije nego počnemo nešto o tom programu, moram kazati da evo i danas 2 branitelja su umrla negdje u Hrvatskoj. Svakim danom 2 do 4 branitelja umiru dnevno. Nažalost, zdravstveni sustav, ali sustav koji je uspostavljen kroz Ministarstvo obitelji, branitelja i tako dalje, nije do sada prepoznao taj problem. I taj problem se nije u Hrvatskoj digao na razinu nacionalnog problema. Svi govorimo o invalidima, lažnim, nelažnim, o PTSP-u, o tome da ima 500.000 branitelja, ali niko ne govori o tim ljudima koji su prošli rat, koji su nastavili živjeti u Hrvatskoj, a da ih mi nismo prepoznali i nismo im osigurali adekvatnu zdravstvenu zaštitu.